Dobar dan, poštovani gledatelji. Ekskluzivni gost nam je danas gospodin Damir Habijan, kandidat HDZ-a za gradonačelnika Varaždina. Habijan je danas postao tema dana jer ga je prozvao Ladislav Ilčić, čelnik Hrasta, i to zbog nekršćanskog načina života i životnog stila. Gospodine Habijan, dobar dan i dobrodošli i hvala što ste. Dobar dan i zahvaljujem na pozivu. Evo, kako ste doživjeli tu prozivku i znate li na što je Ilčić mislio? Pa evo, prvo ja bih uvodno zapravo rekao da se u nadolazećoj kampanji za lokalne izbore, odnosno za gradonačelnika grada Varaždina, ne mislim obraćati niti baviti svojim protukandidatima, već isključivo se zapravo obraćati Varaždinkama i Varaždincima. Dakle, to je ono što je cilj i što je prioritet. Što je gospodin Ilčić mislio, odnosno kada je spomenuo demokršćanske, odnosno kršćanske vrednote, kršćanske vrijednosti, ne bi ulazio. Ako je to se bazira na tome ko koliko ide u crkvu, dakle da obnovimo čisto, ne volim o tome razgovarati, to osobno smatram da je stvar vjeroispovijesti, ja jesam vjernik, ali o tome ne govorim, mislim da je to osobna stvar, u to ne ulazim, ali kažem, ako je neko mjerilo koliko ideš u crkvu, da bi mogao reći da živiš demokršćanski, odnosno poštuješ te vrijednosti, onda možda i nisam najbolji vjernik, ali mislim da je to osobna stvar. Dobro, ipak ste mu citirali papu, zbog čega? Rekli ste da ga više treba slušati. Pa jesam, velim, s obzirom da je i on vjernik i ja sam vjernik, kažem, što se tiče pape Franje, smatram da kao poglavar katoličke crkve da bi zapravo trebali slušati što govori, kako djeluje u tom smislu i slušati njegove poruke u tom smislu. Zapravo sam rekao gospodinu Ilčiću da bi bilo, ja vjerujem da ga on sluša, ali možda da ga malo bolje posluša. Dobro, ipak je to, dakle, da ste nevjerodostojni jer jedno živite, a u stranci ste koja se zalaže za suprotno. To je, dakle, točno ono što je rekao i hoćete li vam to štetiti na ovim izborima? Pa ja mislim da sam ja svoju vjerodostojnost pokazao zapravo već u ovih godinu i pol koliko jesam na mjestu, koliko vodim, dakle, HDZ u gradu Varaždinu više navrata. Neću se puno vraćati u prošlost, ali ako govorimo o nekoj vjerodostojnosti, onda mogu spomenuti primjerice i slučaj kod gospodina, odnosno bivšeg potpredsjednika vlade, gospodina Karamarka. Mislim da sam tamo pokazao svoju vjerodostojnost, a mislim da to su ljudi prepoznali ovih godinu i pola. Ako gledamo i neki rating i neki feedback, odnosno povratnu informaciju od svih Varaždinki i Varaždinaca. Da, to sam vas htio kasnije pisati. Gospodin Habijan je još u lipnju, početkom lipnja prošle godine, kada je HDZ bio konsolidiran i upravo izglasao gospodina i Karamarka na izborima i njegovo predsjedništvo, rekao da on se treba povući i spasiti vladu, dati ostavku. Kako ste iskočili iz tih stranačkih tračnica? Bilo je neobično to vidjeti. Pa ja zapravo ne bih se složio da sam iskočio iz stranačke tračnice. Ja bih rekao da, upravo kad vraćam se na ovu vjerodostojnost, dakle smatram, ako idete na izbore, ako želite biti iskreni prema biračima, ja doista želim, onda smatram da trebate djelovati u trenutku kad je to vrijeme. Dakle, u tom trenutku, ako se sjetimo u lipnju prošle godine, bilo je dosta zategnuta situacija i smatrao sam u to vrijeme da je jedno rješenje da zapravo potpredsjednik ponudi ostavku da bi se izbjegli novi izbori, što se na kraju nije dogodilo, nažalost, ali o tom potom. I smatrao sam da to treba reći u to vrijeme, dakle ne nakon što se to desi, onda biti jako pametan, onda je vrlo teško reći, dakle ako da je dao ostavku, što je bilo neizbježno, što je bilo neminovno, onda svi možemo biti jako pametni kasnije, ali trebalo je to reći po meni prije i na neki način i pokrenuti taj proces. Ne, ja sam bio i sa gospodinom Karamarkom kad je glasao i na tom općem saboru HDZ-a i tamo je vladala ipak sasvim drugačija atmosfera od ovoga, ipak ste vi iskočili, ipak ste vi iskočili, tamo je bila potpuna podrška, neće vam nitko drugi određivati tko će biti naš kandidat, ali je dobro. Ali, dakle, bili ste tu posebni, iskočili ste. Sada kada se ovo danas dogodilo, jesu li vam ikad u stranci prigovorili zbog vašeg životnog stila? Jel vi imate, što kaže gospodin Plenković, imate njegovu podršku? Pa evo, i gospodin Plenković, ali i drugi, dakle, osobe iz HDZ-a, ali i ne samo stranački ljudi daju punu podršku i na tome im zahvaljujem i drago mi radi toga. Dakle, ja kažem, ja se bavim, odnosno ono što je meni u fokusu interesa i što će biti u fokusu interesa ovih nekoliko mjeseci ove kampanje, upravo grad Varaždin. Dakle, obraćam se, ponavljam, Varaždinkama i Varaždincima. Smatram da grad Varaždin kroz, nažalost, ovaj određeni vremenski period, pa ja bih rekao čak možda od 7 do 10 godina, je zašao jedno, odnosno gradom je zavladala određena apatija, zavladao određeni mrak. I smatram da je vrijeme, i to je poruka, da uključimo napokon Varaždin na način da se zapravo odmaknemo od bilo kakvih podjela, da se odmaknemo od bilo kakvih ideologija. Dakle, Varaždin kao grad od 50.000 stanovnika, nešto manje, doista u ovom trenutku mislim da nema vremena i nema luksus da se dijeli po bilo kojoj osnovi. Da, ali ove ideološki napadi na ovo, ili čega, što ćete ako se nastavi?
Pa ja to pripisujem nedostatku sadržaja. Uh-huh. Dakle, ja očekujem, ponavljam, što se tiče same kampanje, da idemo argumentima. Grad Varaždin doista ima brojnih problema koje treba riješiti. Ja očekujem, dakle, ja ću ponuditi rješenja, očekujem i od protukandidata da u argumentiranoj raspravi iznesu svoje, dakle, prijedloge, rješenja za probleme koje postoje. Ideologija podjele, ne znam da li je ikome ikad donijelo bilo što dobro. Danas ste u svom priopćenju kratkom rekli da ne želite Varaždin 15. stoljeća. Na što ste tu? Bio je on u 15. stoljeću uspješan. Pa, ali dobro. Ja kažem, želim i vidim i smatram da grad Varaždin treba zakoračiti u 21. stoljeće, a ne vraćati se u prošlost. 15. 14. 16. Ali HDZ gore nikad nije bio uspješan, to je realnost koju moramo pogledati u oči, ni u tom sjevernom dijelu Hrvatske, ne samo u Varaždinskoj županiji, Čakovečkoj, ni u gradu Varaždinu. Zašto vi mislite da možete nešto promijeniti, zašto i pobijediti na kraju? Pa za sve postoji prvi put. Sad će biti taj prvi put. Ja sam uvjeren da je moguće, odnosno uvjeren sam u svoju pobjedu. Gledajte, s jedne strane smatram da su ljudi prepoznali da postoje alternativa. Dakle, kroz ovih zadnjih 10 godina Varaždinke i Varaždinci dobro znaju gdje je ishodište i gdje je izvor problema. Mi smo drugačiji, nudimo rješenja i to je upravo što cijelo vrijeme govorim, ponovno se vraćam, ne želim biti dosadan, ali maknimo se tih podjela, maknimo se ideologije. Upravo ta politička prepucavanja su nažalost dovela do svih tih problema u kojima se danas nalazimo. I mislim da ljudi to prepoznaju i uvjeren sam, dakle, u svibnju ove godine da će to se vidjeti na rezultatu. Dakle, vaš privatni život, vaša stvar, vi ćete gurati dalje ne programe. Samo, ne samo to. Moj privatni život, mislim da privatni život bilo koji protukandidat. Dakle, to doista nije, postoji određena crta koja mi za se ne smije. Vama je danas potporu dao vaš onaj jedan od najžešćih kandidata, tj. Protukandidata, gospodin Kišić iz SDP-a i HNS-a. HNS je do sad vladao i oni su osudili ovaj napad, to je on kao vaš protukandidat. Ali, ja mu zahvaljujem na podršku. Ali novi stari igrač se pojavljuje na sceni. Evo, skoro sigurno je gospodin Ivan Čehok koji je vladao gradom dosta dugo i podnio je ostavku 2011. nakon pritvaranja da se želi ponovo vratiti i procesi protiv njega nisu završeni. On uživa dosta veliku popularnost u gradu i mislio da će on opet postati gradonačelnik. Pa neću, da sam rekao prije da ću biti ja, ali dobro. Ali što se ali tiče njegove gospodina, šanse u ankete ipak gospodina, daje više njemu čak nego bilo kom. Ankete su ankete, pustimo ankete. Ali što se tiče gospodina Čehoka, odnosno vratio bi se ponovno na ono što sam rekao. Dakle, imamo 10-godišnju vladavinu ljudi koji, od tih ljudi zapravo imamo čak i troje koji se ponovno javljaju za kandidate. Te sve osobe su u određenim trenucima u tom razdoblju doprinijele svojim djelovanjem ili nedjelovanjem ovim problemima u kojoj se sada grad Varaždin nalazi. I zato kažem, Varaždinke i Varaždinci moraju birati da li žele doista promjene, da li doista žele uključiti Varaždin ili ćemo se vraćati ponovno u prošlost i baviti problemima koji su bili. Ja mislim da je toga bilo dosta. Mislim da je vrijeme sazrelo za to. Vidjet ćemo kako će vaše sugrađani se ponijeti. Apsolutno. Vama hvala, znam da imate još puno obveza. Hvala vam što ste došli ovdje i što ste vam navratili i rekli svoju stranu priče. Vidimo se nas i po nekim drugim stvarima. Jasno. Vama, dragi gledatelji, hvala lijepo što ste nas gledali.